Unatoč tome što je pjesma Guilty Pleasure slatka, mnogi su zamjerili Miji Dimšić što je pjesma vrlo slična pjesmi Willow poznate američke pjevačice Taylor Swift. Njeno pravo ime je Ana Đurić i ima 34 godine. Jednom prilikom je rekla da njezino ime, odnosno njen pseudonim Konstrakta, označava racionalno i emotivno u jednom. Bog svima, ja sam Svenki, a vi ste dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo prokomentirati i usporediti hrvatsku predstavnicu za Eurosong i srpsku predstavnicu za Eurosong. Biće jako zanimljiv video, ja imam toliko toga za reći, jer nisam snimao kad je bila Dora, tako da... Da, Doru smo preskočili, tako da sad će malo biti ono da ti ovdje. Ok, idemo prvo pogledati Miju Dimšić i Guilty Pleasure. I'm with him and you're a secret treasure. He's devotion, you're a guilty pleasure. Ajde sad ovako, jel ti se sviđa pjesma ili ne? Da, pjesma mi se sviđa. Meni se sviđa isto. Da, pjesma mi se sviđa, ali evo kažem ti, malo mi je možda previše čujem Taylor u toj izvedbi, a malo Miju Dimšić. Iako opet s druge strane kad gledam, ja ne znam nijednu pjesmu. Znam da postoji ona Život nije siv koju si malo prije spomenuo. Ko sam ti ja pustio, vjerojatno. Ali to je to, ali onak full izgleda simpatično cura i ono... Da, meni je najviše strah što se ja bojim da to nije dovoljno. Da, to... Za nešto više, odnosno za Eurosong. Mislim, šta znam, ja se uvijek se sjetim Portugala iz 2017. za kojeg bi svako rekao kama šta je ovo, kaj doviđenja, na kraju odnese pobjedu. Da, ali razlika je u tome što je Portugal imao priču iza sebe. Uvijek, on je bio srčani bolesnik i kao, znaš, imao je priču. Mija Dimšić trenutno nema priču. Pa Mija Dimšić će stići napraviti priču do 5. mjeseca, molim lijepo. Ako misli imat šanse za ući u finale ove godine, šta ne isključujemo, ali s obzirom da koje države su s nama ove godine u polufinalu i kakve predstavnike su već za sad poslali, ne mislim baš da. Nismo optimistični. Da nam se dobro piše, ali opet s druge strane kad gledam, onak, nema puno balada u polufinalu za sad, kao možda mislim da je u Zmiju još jedna, čini mi se za sad, nisam siguran. Tako da kao ajde, tu je neki open lane da se možda... Kao iskreno, ako prođe u finale, mislim da će više biti zbog žirija nego zbog publike. Unatoč tome što je pjesma Guilty Pleasure slatka, mnogi su zamjerili Miji Dimšić što je pjesma vrlo slična pjesmi Willow poznate američke pjevačice Taylor Swift. Mnogi govore da je pjesma Guilty Pleasure potpuna kopija pjesme Willow, dok drugi govore kako to baš i nije tako. Znači, ovo je bila pjesma Willow od Taylor Swift. Ja obožavam pjesmu, obožavam cijeli album kao što sam već rekao, Magla također. By the way, kod Magle ćete uskoro na društvenim mrežama na Instagramu moći vidjeti... ajmo iskoristiti priliku da ovo ispromoviramo. Do your job. Ok, ljudi ovako, znači organiziramo 9.4. Taylor Swift party gdje ćemo puštati cijelu večer, onak 5 sati ćemo puštati samo najveće hitove od Taylor. Tako da za sve dodatne informacije se možete javiti meni u DM na Instagramu. Da, ako ste fan Taylor Swift, znači... najveći show ikad. Vjerujte, nećete požaliti, javljajte se Maglu u vezi toga, no vratimo se sada na plagijat. Pjesma je slična, ali ne bih rekao da je plagijat. Da, također. Ne bih rekao da je plagijat, inspiracija vidi se, mislim, Mija Dimšić je sama rekla da je ona vukla inspiraciju iz tog albuma i tih pjesama, ali ne bih rekao da je plagijat. Da, jer ti da bi nešto bilo plagijat, znači to baš imaš matematički poklapanje različitih tih akorda i svih tih stvari, tako da po toj logici to nije, ali da se vidi baš onako heavily da je neki utjecaj tu bio i baš ono inspired by, to definitivno i nekako je to vjerojatno ljudi najviše... A mislim, ljudi će uvijek naći način da nešto ishejtaju, pogotovo ako im nije njihov najdraži pobjedio ili nešto. Tekst pjesme Guilty Pleasure je na engleskom jeziku, a sam naslov pjesme zapravo ni nema točan prijevod na hrvatski. Guilty Pleasure je nešto u čemu uživamo, a zapravo ne bi trebali uživati u tome. Tekst pjesme govori zapravo o jednoj vezi, je zapravo tome kako djevojka, u ovom slučaju Mija Dimšić, zapravo ima svoj guilty pleasure kod nekog drugog muškarca. Mislim, meni je tekst uobičajen, nije ništa upečatljiv kao na primjer od Srbije tekst ili tako dalje. Tako da zapravo tu nemamo šta pričati previše o tome. Da, sve je jasno. Da. Nakon što je Mija Dimšić proglašena pobjednicom Dore, komentari su počeli stizati na sve strane, kako oni pozitivni, tako i oni negativni. U svakom slučaju, negativni komentari na društvenim mrežama nisu baš uvijek realni, tako da ih i ne treba baš uzimati k srcu.
s obzirom da sam u kontaktu s dosta ljudi, onako kao svi su zakolutali očima kad su vidjeli ono Mija Dimšić na Dori, kao šta je ovo, mislim da ljudi imaju neku averziju prema njoj, ne znam zašto, možda zbog tih dječjih pjesmuljaka ili nešto, ne znam, ali znam da je ljudi masovno kao ne mogu, ali nije mi jasno zašto, znaš ono... Cura se prijavila i okej, pobjedila i mislim da je trebamo podržavati, a sad naravno ćemo imati svoje kritike, to je normalno. Naravno, i možda, mislim, meni isto osobno nije bila prvi izbor, ali eto, pobjedila na kraju i ispošljivat ćemo to i idemo ju podržati. Da, ja sam malo pitao sam, na primjer, svoje prijatelje koje sam, na primjer, kad smo išli na koncert, mene je Magla zvao, nije sad da sam imao kao neku preveliku volju, ali naravno pobjednica je Dore i predstavljat će nas na Eurosongu i naravno da sam htio ići i naravno dati njoj podršku. A pitao sam friendove kao zašto ne žele ići, onako svi su kao rekao, Isuse, nema šanse. Same. Kao onak, ne, onako pa zaš ne, predstavljat će nas, ne, kao jednostavno ih ne zanima i ne žele kao idem na živce. Zašto mi ide na živce, većina je kao izgovorila kao jednostavno, to što si ti malo prije spomenuo, kao uvijek je kao kako da za djecu radi pjesme i kao jednostavno piskutava, čak su neki rekli piskutava. Ja nemam baš takav dojam, meni nije išao na živce, ali moram ti mislim, Mako sam već ispričao, malo natuknio da je moj ego povrijeđen. Da, moj ego je malo povrijeđen. Mi smo bili na koncertu Mije Dimšić i slikali smo se, ja sam čak i fotku sam napravio i Magla isto. I mislim, išao sam podržati, htio sam nekako onako, kako kažem, malo se približiti njoj i kao dobiti hype za Eurosong i onda sam stavio ju na story i ona je to potpuno izignorirala. To ne bi bilo, znači, ko sam ja da ona vidi moj story, ali Ivan Magla je također objavio story možda minutu nakon mene, isti story doslovce, još sam ja 2 stavio i na 2 ju označio i ona je tvoje repostala i tak dalje. Ja sam ju još zapratio kao podrška i ona je i to izignorirala. Nemoguće da nije vidjela moju poruku, znači nemoguće, zato što je vidjela je tvoju i još je par ljudi ripostala, znači nema šanse. Ja vjerujem da ona, mislim, ne zna ko sam ja ni ništa, ali brate mili, da bar nije mogla ovako tapnut like. Znaš pa hvala što si me označio na tvom storiju i hvala što si tak lijepo nešto napisao, ja bi bio sretan. Samo da je to napravila, znači, mislim, tek što imam više pratitelja od nje na Instagramu, kužiš, pa ne, nije mi sad, da me sad reposta, nego nekako uvijek se kao povezujem s tim predstavnicima Hrvatske, ne znam, na primjer sa Albinom. Albina je sve lajkala, Albina je fakat bila srca slala, Franka Batovića ne govorim, znači s njom se dosta dopisivo, Sara ona sad znači nije pobjedila, ali svejedno, znači uvijek lajka sve, kužiš, tu onda osjetiš, neko je to nešto primijetio, nekome je drago što si ti nešto napisao, stavio kad dobiješ ignor, kao što sam ja dobio ignor od Mije Dimšić, mi nije bilo drago, ali to je samo moj ego. A znaš šta me još više povrijedilo? Zato što sam ja par godina prije njenu pjesmu, kad sam aktualno svirao gitaru, svirao sam gitaru i to sam malo pjevušio, ja sam njoj znači to isto je to izignorirala. Ne znam što ona ne voli, zašto me ne voli, što sam ja se njoj zamjerio. Svenki, hoćemo mi zamoliti ljude da ovaj dio neki video, tipa, jel imaš neki papir, napiši kao Mija, molim te doživi me, nek ovo screenshotuje iz videa i onda nek šalju masovno mi na... Ja sam za, ovako ćemo sad to napraviti. Nek vidi da sam povrijeđen, fakat jesam. I još što je najbolje, mi smo iz Osijeka, kužiš, znači pa vi ste tamo svoji, da. Please, pošaljite ovo Miji Dimšić. Neka me doživi. Ja ću biti sretan. Sad svi screenshotali ovo. Screenshot i pošaljite joj to. Hvala. Idemo mi dalje u ovaj video, pustimo moj ego i tako dalje. Idemo mi se vratiti na taj nastup. Zaključili smo da pjesma je slatka, pjesma je super i sve, ali mislimo da malo fali nešto, naravno. Još malo neki. Dosta je bilo o predstavnici Hrvatske. Idemo sada saznati nešto više o apstraktnoj umjetnici koja mora biti zdrava. Njeno pravo ime je Ana Đurić i ima 34 godine. Jednom prilikom je rekla da njezino ime, odnosno njen pseudonim Konstrakta, označava racionalno i emotivno u jednom. Mnogi govore da je ona balkanska Lady Gaga, a mnogi govore da je i iritantna. Konstrakta. I njena pjesma, čudna pjesma.
Mislim, ove dvije pjesme su nebo i zemlja. Kada uspoređujemo Miju Dimšić i Konstraktu, mislim, same izvođačice su nebo i zemlja, a pjesme pogotovo. Ja nekako možda više vidim Konstraktu kao potencijal za Eurosong. Da, definitivno. Jer podigla je prašinu, priča se o njoj, jednostavno mislim da će puno više pažnje ona dobiti. Srbija riskira sa ovakvim izborom, ali ja mislim da će im se to uvelike isplatiti, jednostavno to, mislim, evo, ja imam tako velike očekivanja da sam ja stvarno uzbuđen za Srbiju ove godine, kao i iskreno više nego lani za Hurricane, jer ovo mi baš ima toliko neobično dobar vibe, da ja ovo vidim, možda ću sad pretjerati, ali stvarno vidim to u top 5. Iako se mnogima pjesma Incorpore Sano čini bez veze i potpuno glumpasta, pogotovo zbog stihova kao koja je tajna zdrave kose Meghan Markle, ona zapravo ima značenje koje svako može percipirati na svoj način, te ju upravo to čini i zanimljivom. Zapravo tematika ove pjesme ima malo dublje značenje, znači koliko sam ja uspio pronaći na internetu, glazbenici i muzičari u Srbiji nemaju zdravstveno osiguranje. Kao mislim možda za zdravstveno osiguranje, u smislu možda kao besplatno zdravstveno osiguranje, ne općenito jer kao... Ne znam, ja sam samo pronašao podatak da glazbenici u Srbiji su na neki način diskriminirani od ostalih osoba što se tiče zdravstvenog osiguranja. Na koji način ne znam. Ne znam da... Kao možda samo slobodni umjetnici, kužiš. Jer, na primjer, ovdje kod nas mislim da i slobodni umjetnici imaju zdravstveno osiguranje. Ok, evo iskreno da ne znam, šteta da se ne informiramo više o takvim stvarima, ali upravo ovakve stvari. Zapravo ova pjesma ima cilj da, pogotovo ako smo mi kao onako općenito ljudi dosta neinformirani o tome, a postoji kao problem, da se potakne na razmišljanje i samim time pjesma ima nekakvu poruku i ona kao na jedan način društveno angažirana i to mi se sviđa. U sve to skupa je catchy, nekako onako zaintrigirate i ovo što si rekao je kao jedna od teorija jer puno ljudi je pokušalo interpretirati pjesmu na neki svoj način. E sad, koji je ispravan na kraju? Ja se još osobno nisam bacio u neku duboku interpretaciju pjesme, ali da mi je zanimljiva i da budi nekakvu znatiželju u meni to daju i onda samim time znam da je pjesma kvalitetna. Stvarno navijam za Srbiju, evo ko da navijam za nas. Sad kad si to spomenuo, meni je baš super što na Eurosongu i prošle godine kada je naša Albina nije prošla u finale, kako je zapravo naša ekipa, odnosno ne naša ekipa, nego zapravo cijela Hrvatska se ujedinila i svi su išli za Hurricane i bilo je ono, baš se to neko zajedništvo vidjelo i sad i ove godine, actually, već sad na samom početku. Ako pratite Eurosong, onda znate da postoji kladionica za isti. Trenutno najveći favorit na kladionicama je Ukrajina, a odmah iza nje Italija. Kladionice znaju dosta često točno predvidjeti situaciju, a ponekad znaju biti i potpuno nepouzdane. Šta sad kažu kladionice? Hrvatska je pala na 33. mjesto, a Srbija je pala na 26. Dobro, zanimljivo, bit će interesantno. Ma, iskreno, za Hrvatsku, mislim tu će negdje i ostati, ali Srbija će vjerojatno uoči samog Eurosonga porast gore i čak mi je drago da je tu negdje, jer obično oni koji budu pri vrhu kladionica na početku se stvore nekakav kontraefekt. Ljudi ne žele odmah imati jasnog pobjednika i to sam ja primijetio nekako kroz godine. Znači uvijek ovi koji budu favoriti na početku, tipa Malta lani koja je bila ono prva cijelo vrijeme, flop na kraju. Ljudi ne žele imati jasnog pobjednika i... Nadam se da je tako. Onda Mija Dimšić ima jako dobre ovo. Da, jako da, ali... ne znam, kao kad se to nekako oživi na stage-u, tek onda možemo pričati o fakat je istina, uvijek kada bude taj nastup, uvijek se sve promijeni, tako da možda se u ovom slučaju sve promijeni. Ja držim fige da i Hrvatska i Srbija uđu u finale, meni bi to bilo ono, ja bi fakat to volio. Vidjet ćemo sve u 5. mjesecu. Mi ćemo također snimati vjerojatno neki sadržaj, tako da očekujte nas i onda. I eto, vidimo se u ovome paketu u 5. mjesecu. Ćao! Ćao!